novih proizvoda, odnosno usluga i njihovom stavljanju na tržište, znači nešto poput mjere B2 u prošlogodišnjem impulsu, ali naravno tu spremamo i novih mjera kao što su inovativni vaučeri, kreativni vaučeri, o čemu će biti puno više riječi kad se ti pozivi raspišu. Nakon toga na jesen bi raspisali natječaje za naših 153 poduzetničke potporne institucije gdje će se one javljati sa svojim godišnjim programom rada i na taj način identificirati poduzetnike za koje će oni onda moći pisati projekte, pripremati im ove zahtjeve za mikrokredite, za jamstva i tako dalje i usmjeravati poduzetnike na svom teritoriju besplatno, naravno za ova sredstva koje mi plaćamo, da pružaju te napredne savjetodavne usluge poduzetnicima i naravno zadnji, ali ne najmanje važni, znači zadruge, klasteri i njihovi investicijski projekti, znači ne samo okrugli stolovi i nekakve radionice, posjete sajmovima i slično, nego i njihovi investicijski projekti. Dakle, vidjeli ste da su na prethodna dva slajda da su svi ovi pozivi trajno otvoreni do iskorištenja sredstava, odnosno za svaki njihov program potpore teoretski vrijedi do 2020. mada mi očekujemo da će većina sredstava biti potrošena već u 2016. ili 2017. ali definitivno u 2015. nema žurbe. Mi smo namjerno išli na taj način, budući da smatramo, pogotovo za ove veće projekte, ozbiljnije projekte za koje trebate i vlasnički list i građevinsku dozvolu i investicijske studije, feasibility studije i tako dalje, namjerno ostaviti otvorenima do iskorištenja sredstava, tako da nema pritiska da se vi morate, na primjer, do 1.4. prijaviti i da neki projekti koji ne stignu pribaviti svu tu dokumentaciju moraju čekati do iduće godine, znači godinu dana stopirati investiciju. Pogotovo recimo ovi projekti iz turizma koji imaju zabranu građenja tijekom sezone, smatramo da na taj način vi sami planirate svoj poslovni ciklus i u biti se javljate za projekte kako ste spremni, a mi činimo sve da bi napravili ovu najavu da se počnete na vrijeme pripremati. Recimo možda i smatramo na taj način da ćemo moći jako brzo evaluirati projekte i da ćete u roku 2-3 mjeseca moći nakon prijave vidjeti da li ste prošli i početi sa svojim projektima. Naime, ako pogledate ovaj sad IT natječaj koji sam spominjala da je preostalo još 6 milijuna kuna, nakon one prve navale kada je došlo 100-200 prijava odjedanput, sada kad je on trajno otvoren, svaki tjedan dođe nekoliko, 2, 3, 5 prijava i onda je to puno lakše evaluirati i ocjenjivati. I samo bi naglasila, bez obzira što je isto prihvatljiv trošak od datuma prijave, budući da ćete se na ove natječaje koji su, vidjeli ste, ogromni iznosi sredstava i trajno su otvoreni, moći se prijaviti ponovo ukoliko ne prođete prvi puta. Zbog toga nikom ne savjetujemo da stvarno počne trošiti sredstva sa datumom prijave, jer u slučaju da ne prođu, ne budu imali dovoljno bodova, na primjer na nekim natječajima je potrebno 70 bodova, i vi sad imate 65. Ako imate 65 bodova, vjerojatno ćete još htjeti malo doraditi, popraviti onaj narativni dio vaše prijave, vjerojatno nećete moći popraviti onaj dio gdje se ocjenjuju financijski pokazatelji kao što je koeficijent likvidnosti ili koeficijent zaduženosti, tako dalje, to se prepisuje iz vašeg financijskog izvješća, ali onaj narativni dio gdje se govori o dizajnu projekta, o analizi rizika i sličnom, znači tu ćete moći eventualno popraviti. A ako ste dobili 20 ili 30 bodova, vjerojatno nemate velike šanse da možete toliko dobro prepraviti projekt da bi se ponovo javili, ali u slučaju da imate, ne znam, 50-60, vjerojatno ga možete doraditi i ponovno se prijaviti. U tom slučaju, pogotovo kad se radi o regionalnim potporama, budući koje kažu da vi prije dokazujete taj poticajni učinak time što niste započeli s projektom prije prijave, ukoliko već učinite neke troškove, nećete se moći ponovno javiti. Dakle, mi ćemo na svim radionicama to posebno isticati,
ubrzati tako da, ok, nećete morati čekati da potpišete ugovor, jer uvijek onaj zadnji korak traje šta prijava, provjera prihvatljivosti prijavitelja i troškova i proračuna i tako dalje, ali kad dobijete onaj dopis koliko ste bodova dobili, onda možete početi trošiti kad ste sigurni da ste prošli. I za sam kraj, znači, htjela bi najaviti zašto nismo detaljno ovdje stavili sve slajdove, bilo bi jednostavno predugo. Ja vas pozivam, ove koji zanima proizvodnja, idući ponedjeljak u hotelu Internacional imamo radionicu na temu proizvodnje, možete tamo detaljnije pogledati. Isto tako, budući da su svi ti natječaji trajno otvoreni, ja vam ponosom predstavljam naš alat e-savjetovanje, znači koji smo napravili isto iz jednog EU projekta, koji je tako, ajmo reći, cool, zovemo ga Facebook za poduzetnike, znači možete sve ono što mi pripremamo vidjeti, komentirati, možete lajkati, možete dislajkati, možete pozvati druge da isto tako komentiraju i sad su to preuzela i ostala ministarstva koja su imala prilike to vidjeti i uskoro će samo Ministarstvo Republike Hrvatskoj na ovaj način provoditi javne rasprave, a isto tako će i sva ostala ministarstva kad raspisuju svoje javne pozive iz EU fondova isto tako provoditi javnu raspravu. Znači, javna rasprava je u siječnju provedena za natječaj proizvodnja i oprema, a uskoro se spremamo objaviti i za ostale, znači svi oni koji se žele početi pripremati mogu kliknuti, to vam je kao jedna mala plava kockica na našoj naslovnici, piše javna rasprava proizvodnja EU fondovi, tamo možete sklinuti cijele upute za prijavitelje, znači taj nacrt koji je bio na javnoj raspravi i tamo na istom tom linku će biti objavljivane javne rasprave za sve ove ostale natječaje. Također na dnu naše stranice možete se prijaviti za elektronski newsletter Ministarstva poduzetništva i obrta i u tom slučaju samo trebate ostaviti svoju e-mail adresu i onda ćete jednomjesečno ili jednom u 2 mjeseca dobivati mailom od nas kao novine i vidjet ćete, znači ne morate svaki dan ići gledati na našu stranicu koji je javni poziv objavljen, koji je javna rasprava u tijeku, znači dobit ćete onda obavijesti na e-mail šta se dešava, kada i gdje su radionice i slično. Dakle, sve će to biti objavljivano na našim stranicama i na stranicama strukturni fondovi. Strukturni fondovi je službena stranica za sve EU fondove u Republici Hrvatskoj, znači svi natječaji su tamo, ali možda ako vam u toj šumi natječaj bude teško pretraživati, na našim stranicama ćete imati sve natječaje objavljene, znači iz ovog prioriteta 3. I ako ostavite svoju e-mail adresu, onda ćete dobivati obavijesti, dakle kako se koji javni poziv od ovih koje sam ja sad najavila objavi. Nakon objave bit će 30 dana rok prije nego se uopće mogu početi primati prijave i po našoj staroj dobrom običaju mi ćemo obići opet cijelu Republiku Hrvatsku. Ima detaljne informativne radionice kako se prijaviti, kako obratiti pažnju na neke dijelove skupne izjave, kako popuniti prijavni obrazac, kako ostalo, znači to bi sada jednostavno bilo predugo. Eto, toliko od mene i najavljujem vam kolegu Gorana Bekera iz HAMAG BICRA koji će vam prezentirati financijske instrumente. Hvala lijepo, Dijana. Poštovani zamjeniče ministra, poštovane pomoćnice ministra, uvažene kolegice i kolege, dragi poduzetnici. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas sve mogu danas ovdje pozdraviti ispred Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, inovacije i investicije. I danas ću vam predstaviti treće programsko područje koje se bavi olakšanom pristupu financiranju. Dakle, tu su već naše poznate mjere poput izdavanja jamstva za poduzetničke kredite kod poslovnih banaka i Hrvatske banke za obnovu i razvitak, također subvencija kamata za kredite kod istih, ali i naše mjere kao i mikrokrediti. Isto tako predstaviti ću vam jedan novi paket poticanja ulaganja u vlasnički kapital inovativnih poduzetnika početnika kojima imamo za namjeru potaknuti, dakle, i omogućiti institucionalnu podršku države što se tiče Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, inovacije i investicije i to u onim najranijim fazama financiranja. Zašto inovativni poduzetnici početnici?
Pa prije svega zato što su oni jedan od generatora razvoja maloga gospodarstva, posebice ako govorimo o internacionalizaciji i o produktima i uslugama takvih firmi koji su bazirani na njihovoj konkurentnosti. Dakle, što se tiče jamstava, i dalje ćemo izdavati jamstava za poduzetničke kredite i trenutno surađujemo sa 20 poslovnih banaka u Republici Hrvatskoj, sa 2 leasing kuće, sa Hrvatskom bankom za obnovu i razvitak, a partner u jednom programu nam je Europski investicijski fond. Konkretno, u zadnje 3 godine, kao što zamjenik već napomenuo, izdali smo negdje milijardu kuna jamstava, što je omogućilo 3 milijarde kuna investicije u sektoru malog i srednjeg poduzetništva i obrtništva. Jamstva izdajemo po 3 specifična programa: EU početnik, Rastimo zajedno i poljoprivrednici. EU početnik je specifičan program koji radimo u suradnji sa Europskim investicijskim fondom i gdje je maksimalno jamstvo do 80% iznosa glavnice i do 10 milijuna kuna ako govorimo o povećanju kapaciteta prerađivačke industrije, odnosno o povećanju ponudi u turizmu. Ova mjera je vrlo specifična iz tog razloga što uzimamo kao instrument osiguranja isključivo zadužnicu, za razliku od poslovnih banaka koji taj projekt ne bi pustili bez čvršćih instrumenata osiguranja. Također, inovacija u tom programu je što izdajemo pismo namjere, što je zapravo unaprijed izdana garancija za poduzetničke kredite kod poslovnih banaka i na taj način omogućavamo poduzetniku da pregovara kamatnu stopu kod više poslovnih banaka jer ima izdano jamstvo države u iznosu od 80% glavnice kredita prije dolaska u samu banku. Tu imamo dakle 4 mjere: inovacije, investicije, financijski leasing i obrtna sredstva. Što se tiče firmi koje posluju dulje od 2 godine, to su dakle jamstveni program Rastimo zajedno, gdje imamo maksimalni iznos jamstva do 18 milijuna kuna za investicije, a osim navedenih nabrajanih mjera u ovom početnom programu EU početnik imamo i mjeru činidbena jamstva kojom osiguravamo izvozne poslove i to za podizvođače radova, većinom za građevinsku industriju. Treći program je specijaliziran program poljoprivrednici gdje je maksimalno jamstvo za IPARD do 10 milijuna kuna, odnosno do 1,75 milijuna kuna ako nisu IPARD projekti i to do 50% glavnice kredita. Ovo je jedan novi instrument koji također ima za cilj poticanje inovativnih poduzetnika početnika, ali s one druge strane, gdje zapravo želimo potaknuti vanjske investicije, na taj način privući vanjske i velike igrače, venture capital fondove i poslovne anđele da ulažu u temeljni kapital inovativnih start-up tvrtci u Republici Hrvatskoj. Dakle, mi ćemo kao država stati iza svakog takvog uloga, iza svake takve investicije i do 50% investicije, ali će postojati točan limit dakle za fizičke osobe kao što su poslovni anđeli koji će biti nešto niži od onog limita koji će biti za korporativne igrače, velike igrači koji inače ulažu više u takve vidove subjekata malog gospodarstva. Isto tako, ono što želim napomenuti da će ova mjera zajedno s ostalim mjerama koje je kolegica spomenula već malo ranije, što su POC, Razum, IRCRO i UTT, pripremiti jedan solidan foundation, odnosno temelj projekata za apsorpciju strukturnih fondova, za investicijske banke, ali i za nadolazeće fondove rizičnog kapitala koje ću vrlo uskoro ovdje opisati. Može dalje. Dakle, i dalje već 3. godinu provodimo program mikrokreditiranja Prvi korak u poduzetništvo koji ima za cilj olakšati pristup financiranju, pristup kapitalu poduzetnicima početnicima koji su mikro veličine. Dakle, isključivo tvrtke do 24 mjeseca poslovanja i također do 10 zaposlenih, odnosno do 2 milijuna eura ili 2 milijuna eura aktive, odnosno imovine. Ovo je vrlo jedinstvena mjera na tržištu jer nudimo izrazito povoljnu kamatu od 1% godišnje, iznos kredita je do 120.000 kuna, rok otplate od 5 godina i poček od 6 mjeseci uključen u rok otplate. Ovdje sekundarni cilj ove mjere je također olakšati samozapošljavanje
i stoga na ovu mjeru se mogu javiti osim mikrosubjekata i fizičke osobe, ali napominjem u trenutku sklapanja ugovora o mikrokreditu moraju osnovati subjekt malog gospodarstva. Također, Ministarstvo poduzetništva i obrtništva nastavlja svoju ulogu u olakšavanju pristupa financiranju poduzetnicima, subvencioniranju kamata na poduzetničke kredite kod poslovnih banaka i to na ovaj način za investicijske kredite. Konkretno riječ je o mjeri gdje Ministarstvo poduzetništva i obrta subvencionira kamate za 2%, gdje također županija subvencionira za dodatnih 1 ili 2% ovisno o samoj županiji. Međutim, kod poslovnih banaka je napravljen limit kamate za poduzetničke kredite na 7%, to znači de facto da će kamata za krajnjeg korisnika biti 2%. Naravno, postoji i mogućnost izdavanja jamstva HAMAG BICRO-a u ovom programu, te u ovom slučaju, u slučaju odobrenog jamstva, kamata još ide dole za 0,5% boda. Što se tiče roka otplate kredite, on je različit, odnosno 10 godina ako govorimo o izgradnji, uređenju, odnosno kupnji objekata, a odnosno 7 godina ako se radi o opremi. S time da je ovdje i poček od 2 godine koji je uključen u rok otplate kredita. Može dalje. Ovo je također jedna vrlo zanimljiva mjera, pogotovo ako govorimo o sektoru malog gospodarstva koje pokazuje pozitivne trendove. Ipak nama je bitno da pospješimo likvidnost i solventnost u sektoru malog gospodarstva i ovo je jedna od mjera koja će značajno pomoći poduzetnicima i koji imaju neotplaćeni dio poreznog duga. Naime, ovom mjerom ćemo omogućiti poduzetnicima kredite do 200.000 kuna, također sa rokom otplate do 4 godine i sa počekom od 6 mjeseci uključenim u rok otplate. Također, Ministarstvo poduzetništva i obrtništva nastavlja subvencionirati kamatu na kredite Hrvatske banke za obnovu i razvitak i ove godine je predviđeno u proračunu 1 milijun kuna za ovu aktivnost. Ovdje vidite točno programe koji su predviđeni za subvencioniranje, a to je početnik, to je poduzetništvo mladih, te kategorija početnih ili mladih u ove nabrojane 4 kategorije, odnosno 4 kreditne linije. Može dalje. Isto tako, jedna od bitnih instrumenata institucionalne podrške države u poticanju rasta i razvoja kvalitetnih projekata i na inozemnim tržištima su fondovi za gospodarsku suradnju. Dakle, fondovi za gospodarsku suradnju rade na način da daju svoj dio vlasničkog udjela, a zauzvrat dobiju financijsku injekciju, odnosno kapital, kao i znanje, odnosno stručne kadrove za daljnji rast i razvoj i konkurentnost. Iz tog razloga Ministarstvo poduzetništva i obrtništva predvidjelo je 275 milijuna kuna koje će biti primarno investirane u turistički sektor u Republici Hrvatskoj. Evo, došli smo zapravo do prvog instrumenta jednog paketa poticanja ulaganja u vlasnički kapital, engleski naziv bi bio equity financing, gdje potičemo inovativne poduzetnike i početnike koji popularno nazvano u poslovnim bankama nisu bankabilni, što znači imaju neadekvatne instrumente osiguranja i također nemaju financijske pokazatelje. Upravo ovaj instrument će pomoći da stvorimo dovoljnu zalihu projekata za fondove rizičnog kapitala, za investicijske banke, ali također i na dolazeće strukturne fondove i financijske instrumente iz istih. Dakle, konkretno odobrili smo jednu široki dijapazon investitora kao što su poslovni anđeli, venture capital fondovi, odnosno fondovi rizičnog kapitala, poduzetnički inkubatori i mjera radi na način da za svaki ulog od takvog investitora Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije daje do 200.000 kuna poduzetniku početniku po pari passu pravilu, dakle u jednakom omjeru, u jednakom iznosu. Vrijednost fonda će biti 7 milijuna kuna
i služi zapravo za tu prvu razvojno-istraživačku fazu razvoja proizvoda, kako bi Amerikanci rekli kad se ide u garažu. S druge strane, nakon toga dolazi seed faza, odnosno sjemenska faza proizvoda, gdje poduzetnik je već razvio proizvod, ima kvalitetan proizvod, ima znanje, ima kapacitete, međutim fali mu dakle ta podrška da ide u komercijalizaciju, da ide na tržište. Tu će iznosi biti puno veći u smislu bespovratne potpore nego u ranije opisanoj mjeri, negdje i do 9 puta, a mehanizam za odabir i za selekciju će biti vrlo sličan u prethodno opisanoj mjeri. Dakle, davat će se bespovratna potpora poduzetniku početniku, inovativnom u omjeru u koje će ulagati i bilo koji sa liste investitora. I došli smo do fonda rizičnog kapitala gdje su završni pregovori u suradnji sa Svjetskom bankom, gdje će fond biti veličine do 22 milijuna eura u prvoj fazi, od kojih će javni dio u fondu, to znači 16 milijuna eura, biti financiran zajmom Svjetske banke, a ostatak će biti prikupljen pozivom od institucionalnih stranih investitora, međunarodnih financijskih kuća, ali i domaćih mirovinskih fondova. Ovaj instrument dolazi u fazi, u inovativnom ciklusu, životnog ciklusu poduzeća nakon pre-seed i nakon seed faze i imat će investicije do 1 milijun eura po jednom projektu, a birat će se vrlo kvalitetni, potencijalno bitni projekti za izvoz koji će omogućiti daljnji rast i razvoj. Također, možemo dalje. Također, htio bih prikazati i objasniti neophodnost ovog paketa equity financiranja koje vidimo na ovoj slici, gdje u prvoj fazi, kod ove prve vertikalne linije, imamo pre-seed fond, nakon toga dolazi seed fond i onda kada kompanija dolazi do točke pokrića, odnosno prelazi prag rentabilnosti, dolazi fond rizičnog kapitala i omogućava mu daljnji rast i razvoj. Isto tako, Republika Hrvatska će ove godine participirati u regionalnom investicijskom fondu i to onom koji će biti usmjeren na inovacije i na početnike, i Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije će ove godine uložiti 3,3 milijuna kuna u ovaj fond, na taj način dajući dalju institucionalnu podršku države ovakvim visokorizičnim projektima koji su svakako isplativi. S druge strane, ovaj fond je zajednička inicijativa Europske komisije, Europske banke za obnovu i razvoj i Europskog investicijskog fonda. Dakle, djeluje na području jugoistočne Europe, procijenjena vrijednost se očekuje na 40 milijuna eura, ali to će ovisiti o apsorpciji samog tržišta i također prosječna visina investicije po projektu će biti 1,7 milijuna eura. Evo, ja bih sa ovime zatvorio sva programska područja i otvorio bih prostor za vaša pitanja, poduzetnička pitanja prema nama. Hvala. Kao što je kolega Goran rekao, otvoreni smo za vaša pitanja. Tu su pomoćnica Dijana,
zamjenik ministar, ja, ekipa iz HAMAG-a, izvolite. Evo, jedno pitanje. Je li sustav ocjenjivanja usklađen sada sa novim natječajem, s obzirom da prošle godine, iako je bilo rečeno da žene i početnici imaju prednost i mi jesmo dobili dodatne bodove, ali su nas smanjili bodove na iskustvu zato što nemamo vlastita financijska sredstva i tako dalje. Je li ove godine taj sustav ocjenjivanja poboljšan? Znači, dodatni bodovi dobiju se ili ne dobiju neovisno o tome kako ste vi obrazložili vaš financijski kapacitet, kako ste opisali svoje izvore financiranja. Dakle, svaki od tih dijelova i dalje se boduju sukladno onoj tabeli koju smo priložili zajedno sa... Ako nema izvora financiranja. Početnika se... Pa zato dobijete A zato dobijete dodatna bodova, za razliku od tog nekog drugog. Znači, moguće je dobiti 20 maksimalnih bodova, maksimalno 20 bodova za ta dodatna žene, mlade kriterije, znači za dodatne kriterije, a to je zapravo puno u varijanti kad imate 80 bodova donji prag za sufinanciranje projekta. 20 bodova je puno. Dobar dan, ja sam Martina, imam pitanje za gospođu Bezjak. Gospođo Bezjak, vezano na drugo programsko područje OPKK 2014-2020, dakle, obzirom da ste rekli da se radi o trajno otvorenom javnom pozivu, za to, dakle, bodovna lista ne vrijedi, jel? Kao u ovom dijelu koji je u de minimisu, u prvom programskom području. Dakle, ja sam čitala odluku Vlade Republike Hrvatske od prošlog tjedna na stranicama Vlade i kad sam pročitala, dakle, taj segment oko bodovanja, dakle 80 bodova pa onda i bodovne liste, koliko sam danas shvatila, trajno otvoreni javni poziv, 80 bodova će biti taj limit i onda se može ući po Znači 80 bodova je limit za ovaj prvi stup poduzetničkog impulsa i plus. Za EU fondove svaki taj pojedinačno će biti objavljen. Znači vidjeli ste recimo u IT natječaju 75, u proizvodnji je bilo 70, opet je sad u proizvodnji 70. Znači kako koji poziv bude raspisivan, tako će se provesti javna rasprava i tamo ćete vidjeti bodovni prag. Ok, znači bodovne liste nema i još Pa ne, još uvijek ima bodovne. Znači vi i dalje sastavlja se lista koja je prošao, znači osim ovih 70 bodova, odnosno 75 kako za koji natječaj, postoji još i minimalni broj bodova koji morate. Na primjer, bilo je 2, tako je, ali nema rang liste, znači ima rang lista koja se stavlja da bi stavili recimo na ovoj IT Grand Shemi na rezervnu listu stavljamo dok ne prođe provjera prihvatljivosti. Znači mi ćemo nastaviti ocjenjivati kad potrošimo svih 34 milijuna kuna za slučaj da neko u onom zadnjem koraku za provjera prihvatljivosti padne, ispadne da duguje poreze ili da nije mikro ili mali, znači onda će još ići oni sa rezervne liste, znači lista se radi, ali to nije ona rang lista nego ide po datumu prijave, odnosno po onom broju registarskom u MIS.